Dobar dan, poštovani gledatelji, evo nas u još jednoj emisiji Istina. Današnja naša gošća je gospođa Aleksandra Kapetanović-Bitići, predsjednica Vijeća mjesnog odbora Zapruđe. Dobrodošli, gospođa Kapetanović. Dobar dan, poštovani gledatelji, hvala vam na pozivu i nadam se da ćemo razgovarati o bitnim temama u našem naselju Zapruđe. Dobro, Sandra, možemo tako na ti. Dolaziš praktično iz naselja koji je jedan među najstarijima na Novom Zagrebu, uz Remetinec. Zapruđe je relativno staro naselje po izgrađenosti, naselje koje ima sve od škole, vrtića, doma zdravlja i to, i koje je na neki način u ono doba zamišljeno kao naselje umjetnika i to. Pa šta ti kao predsjednica mjesnog odbora i vijećnici možete još dodatno napraviti za poboljšanje života građana, odnosno reci mi ono standardno, plan malih komunalnih akcija lani, ove godine, da malo pojasnimo gledateljima neke stvari. Pa da, evo ovako, znači prošle godine smo imali, zalažemo se svi vijećnici, znači pothodnik Zapruđe Utrine, međutim to je sad u fazi zadnje informacija. Za šta se zalažete? Da ide lift. Čak je i bilo, znači, prijedloga, to bi trebala biti cijela rekonstrukcija, znači da se napravi pješački prijelaz, jel? Međutim, na kraju smo izglasali da to bude lift. Projektna dokumentacija u izradi, da li je napravljena, mi nemamo nikakav podatak. I isto tako smo se zalagali, znači, za proširenje knjižnice Vjekoslav Majer. Da mi samo reci ovo kod potomnika lift, znači to nije onaj dio za invalide, nije, nego znači posebno lift. Tako je, tipa na Kvatriću, ako ste imali vidjeti. Znači tako nešto, jer je veliki problem, imamo dosta starije populacije i znači odlazak sami na tržnicu i ljudi iz Utrina, znači kod nas u Zapruđu ili u ambulantu ili u knjižnicu ili u banku. I ja se nadam da će taj projekt zaživiti i da će biti pilot projekt preslik da ostali mjesni odbori isto to. Recimo, projektna dokumentacija je napravljena ili ona uvijek? Napravljena. To je zadnja informacija u koju imamo. Sad di je stalo, evo, ne znam stvarno. Dobro, još kakvih akcija? U 2017. je potrošeno nekakvih milion kuna, ne znam sad koliko, da li je bilo nekakvo povećanje u 2018. ili... Tako je, u 2018. milion i 195.000 kuna. Od toga smo, znači, dosta uložili u dječji vrtić Zapruđe iz razloga što su stvarno, znači, niti jedna sprava nije bila sigurna za naše najmlađe, znači za djecu. Tu smo negdje uložili $500.000 kuna, s time da je i vijeće gradske četvrti isto u centralni objekt uložilo, sad nemam podatak koliko je. Dobro. Sad, znači, za 2019. planiramo, znači, košarkaško igralište. Planirali smo, znači, jednu stazu od... To košarkaško igralište u sklopu škole ili posebno? Tako je. U biti sa stražnje strane škole imamo dva košarkaška igrališta. I ja sam planirala, znači, da će ući atletska staza i skok u dalj. Međutim, nije mi ušlo za ovu godinu, evo, nadam se da ćemo opet za sljedeću isto Dobro, to košarkaško igralište koristili bi samo učenici ili građani? Da. Mislim, to te pitam jer svojevremeno je košarkaški klub Zapruđe egzistirao u naselju koji ima dosta kvalitetne rezultate, sad ne znam jer se šta dešava i oko kluba toga. Dešava se, da, isto imaju jako dobre rezultate i jedno vrijeme se čak
nije ni znalo za njih, evo sad su opet na visokoj rang listi, evo drago mi je zaista. Da, nekad su to bili fantastični derbi, Novi Zagreb, Zapruđe. Da, je. U davna nekakva vremena. Brat mi je trenirao, da. Je, daj mi reci za ovu godinu, osim je Vijeće gradske četvrti Novi Zagreb Visok donijelo plan malih komunalnih aktivnosti, šta je ušlo od toga, imaš kakvu povratnu informaciju? Tako je, znači bila je ta radna grupa koja se sastoji od 5 vijećnika gradske četvrti. Neslužbeno imam podatak, znači informaciju da su donijeli taj zaključak plana malih komunalnih akcija, međutim službeno nemam nikakav dokument gdje mogu znati šta je i da izaći van sa tim, šta je prošlo. Isto iščekujemo. Kad misliš da ćeš dobiti taj podatak, šta? Kako to funkcionira? Vijeće mjesnog odbora da nekakav prijedlog, zaključke, onda to vijeće... Tako je, da. Znači, mi radimo da svaki vijećnik mjesnog odbora Zapruđe dostavi svoj prijedlog i onda to sve stavimo na papir i donesemo zaključak na mjesnom odboru i onda se to šalje na Vijeće gradske četvrti. Međutim, naravno, ne može sve proći jer zbog financijskih sredstava i onda ima radna grupa koja se sastoji, nemojte me držati za riječ, da li njih 5, ja mislim da je, koji onda biraju koje će akcije ući u prioritet. Daj mi reci vijeće u Zapruđu broj koliko članova? 7. Kakva je struktura stranačka i to? Imamo 2 člana SDP, imamo 1 člana Živog zida, 1 član je HSLS i 1 član HDZ i 2 člana stranke Bandić Milan 65. Dobro, reci mi kako to funkcionira, ste svi izvrsno, znači nema nekakvih mimoilaženja s obzirom na stranačke nekakve stege i to, mislim, ne bi ni trebalo na to nekako najniže nivou, radite za naselje, tako bi trebali raditi. Da, tako je. Da. Dobro, daj mi reci, smetlište Jakuševac, blizu. Rak rana, cijelog Novog Zagreba, kako bi se rekla. Neki dan kad je nešto gorilo, pa je čak si do Remetinca gdje ja živim se isto osjetio taj smrad i tako dalje. Kako vi uopće funkcionirate, da li, koliko ima informacije, bilo je nekakvih i tribina zadnjih mjesec dana kod vas baš u domu, društvenom, u Zapruđu i tako. Šta? Kako? Smetlište Jakuševac, naravno, bilo bi za cijeli Novi Zagreb istok da se to zaista zatvori kako je i bilo obećano do 2018. Međutim, navodno da se to sad produžava do 2026. 8. Međutim, po razgovorima sa građanima i smatram da toliko smeće kao smeće i ne smrdi, nego veliki je problem kompostana i farme domaćih životinja. To je problem, ja se nadam da će se nešto rješavati po tom pitanju. A dobro, kako mi možeš objasniti, recimo, unatrag godinu, 2, 3, tamo je uz nasip, a još bliže smetlištu, niknulo 5 stambenih zgrada, koliko ima informacija, svi stanovi su prodani, ljudi su došli živjeti još bliže smetlištu. Pa kak sad to komentiraš s jedne strane, svi smo protiv smetlišta i tako dalje, opet s druge strane dajemo novce, ulažemo u stan i da li vjerujemo tim obećanjima da će to se ukinuti ili... Ja sam uvjerena da ljudi nisu znali gdje dolaze iz razloga, to možete pogledati na internetu, kad je išlo opće taj projekt za te stanove, pisalo se da je to Zapruđe 2, jel? Tako da ljudi možda koji su iz Novog Zagreba pa su odlučili kupiti stan, uvjerena sam da su kupili zbog obećanja da će se smetlište zatvoriti. A sa strane što su ljudi došli,
uvjerena sam da ne znaju da su došli na... Oni su vas Zapruđe 2, Zapruđe naselje, uređeno, ovo što smo rekli na početku. I izuzetno je bila, mislim, niska cijena, 1088 eura po kvadratu i to je bilo, primamljivo za kupnju takve nekretnine, Dobro, sad si spomenula, iz toga najvjerojatnije proizlazi drugi problem iz Zapruđe 2, odnosno tih 5 stambenih zgrada pripada mjesnom odboru Jakuševac. Tako je. Tu nam je prije nekakvih par mjeseci, ja mislim, bio predsjednik Vijeća mjesnog odbora Jakuševac, pa znam da je bila nekakva inicijativa da bi oni to vama, pod navodnicima, uvalili te 5 zgrada, s obzirom da se to zvalo Zapruđe 2. I to, kako ti gledaš na tu situaciju praktično? Jer to fizički nije Zapruđe, to je Jakuševac. Tako je, da, most je granica. Da. Pa znate šta, sad da li bi bilo, mislim da bi to trebalo i pitati, znači ili napraviti nekakav referendum, pitati stanovnike Zapruđa da li su za to, mislim, to loptanje. Mi smo imali na mjesnom odboru Zapruđe dosta upita od strane predstavnika tih zgrada, Karla Metikoša, iz razloga što čovjek je pisao u više navrata mjesnom odboru Jakuševac i navodno da nije dobio povratno nikakve informacije za realizaciju njihovih potreba i onda je imao potrebu pisati mjesnom odboru Zapruđe, gdje smo mi naravno na svakoj sjednici gdje bi nam došao njihov prijedlog zamolba. Prihvatili smo to, ali smo ih uputili da se obrate nadležnom mjesnom odboru jer mi jednostavno nemamo tu ingerenciju da bi uopće ulagali tamo. Sada, da li su oni šta izrealizirali i uspjeli preko mjesnog odbora Jakuševac, ne znam. Dobila sam informaciju da se radi na tome da se tih 5 zgrada pripoji, znači, mjesnom odboru Zapruđe. Sad, da li će to uspjeti, zaista ne znam. Evo, još se gradi, ja mislim, 2-3 zgrade, ako se ne varam, znači, do Plodina. Dobro, mislim da... Kako pripojiti nešto nečemu što ne pripada ili da li je tu sporenje, odnosno strah starosjedilaca iz Jakuševca, tamo je 5 zgrada, si rekla, to je cirka 500 stanova najvjerojatnije, otprilike to je puta 4, evo 1500-2000 novih stanovnika koji će prevaliti starosjedioce i koji imaju sasvim drugačije potrebe u odnosu na starosjedioce. Jer Jakuševac je ruralno naselje za razliku od ovog dijela. Ne? Tako je. Kako to? Da li iz tog nekakvog straha se želi tih starosjedioca to vama pripojiti? Jer isto ne vidim razloga zašto bi oni pripali vama kad i oni imaju drugačije potrebe. Tako je, da. U odnosu na vas. Ono što smo rekli, vi ste praktično uređeno staro naselje koje bi trebali raditi na podizanju standarda kvalitete življenja, dok oni pak imaju drugačije. Da, ne znam, mislim, lako moguće, međutim opet postoji po mome i druga opcija, možda tih 5 zgrada, znači ajmo reći neka je 1500-2000 stanovnika i ove nove zgrade što se rade, pa mislim možda mjesni odbor za sebe napraviti. Pa čisto da onda i oni pokušaju nešto kao svoj mjesni odbor, znači napraviti za svoje naselje. Da li je vijeće gradske četvrti o tome raspravljalo, ili imaš kakvih informacija? Nemam. Da li se razgovaralo o tome? Nemam. Znači, Jakuševac odbija, vi nemate ovlasti da bi im pomogli i tu je za sada status quo. Znači. Tako je, da. Dobro, daj mi reci, rekao sam u uvodu, praktično je zamišljeno Zapruđe kao nekako naselje umjetnika i to, pa je, ti si mlada pa ne pamtiš te dane, ali negdje 71. godine su ti stanovnici tada i umjetnici pokrenuli Dane Zapruđa koje je trajalo do 87. godine, koje je trajalo praktično 2-3 dana, 4 dana i to sad uskoro recimo. Pa je to negdje 2000. ponovo kao Zapruđe uživo. Da li ti kao predsjednica ili mjesni odbor, jer to je nekad radila mjesna zajednica i to,
Da li vi imate uopće kakvog upliva ili da li znate o tome bilo šta ili ste se uključili u tu akciju? Evo ovako, znači, ja sam znači, na ovoj poziciji od 2017. Međutim, baš nekako kako je ovaj novi sad saziv mjesnog odbora, gradonačelnik je donio odluku da se udruge više ne smiju financirati sredstava, znači nerazvrstanih sredstava što dobije mjesni odbor. Tako je. Međutim, do prije je bila znači praksa da je prijašnji predsjednik mjesnog odbora svake godine znači bi mu se obratila udruga građana, znači za nekakvu financijsku pomoć i uvijek se to, znači ne znam sad ali to bilo 2-3 tisuće kuna, znači za plakate, za... Mi sad više nemamo ovoga, jednostavno ne smijemo to davati jer sve udruge se znači trebaju prijaviti da li to natječaj pri gradu ili onda se od njih financiraju. Dobro, ali da li imate kakvi kontakt, mislim u tom kontekstu sam te mislio pitao, znam da se ovo više ta nespomenuti sredstva ne možete više dijeliti, ali u nekakvom organizacijskom obliku i to je nekad bila fantastična manifestacija i kompletno naselje je praktično živjelo za to i tako, pa mislim logično bi bilo da se i vijeće na bilo koji način, ne samo financijski uključi u to, ne? Ove godine po prvi puta znači, će se odvijati Dani Zapruđa u parku Vjekoslav Majer. Znači to je između Zapruđa i Središća velika ona zelena površina. To je po prvi puta. Mi smo na prošloj sjednici imali znači, da se Zapruđe Dani Zapruđa sele u park Vjekoslav Majera i mi smo to podržali. Međutim, nemamo nikakvu daljnju suradnju i žao mi je... Kao predsjednica nemaš nikakve informacije o tome, ništa, kako i zašto. Mi smo podržali ovoga i uvijek ćemo podržavati i evo, meni je osobno žao što je takva odluka donešena da ne možemo financijski pripomoći jednoj takvoj organizaciji. Mislim, to je zaista već 20 i nešto godina u novoj eri, a bilo i 20 godina u staroj eri. Da. Daj mi reci, znači, u biti, to ono što svakoga pitam, svako ko mi dođe ovdje u goste i to, lokalna samouprava, kako to funkcionira? Jesi zadovoljna? Da li misliš da može više? Evo sad si praktično dotakla nešto što je praktično vaše, zapruđanski, kako bi to rekao, a da praktično ti kao predsjednica vijeća ili ajde nazovimo prvi čovjek naselja Zapruđe ne možeš ništa pridonijeti da se nekakva manifestacija koja je godinama išla i koja je bila karakteristika za to naselje da ne možete pomoći. Kako lokalna samouprava funkcionira? Šta bi trebalo mijenjati? Da li imaš, bilo je prije 2 godine kad su bili izbori 2017. lokalni, puna usta, svi političari, bilo decentralizacija, svi će imati puno veće ovlasti i tako dalje. Kako to u praksi izgleda? Ne? U praksi se ne bi složila sa tim. Mislim, da li sam zadovoljna, ne mogu reći da potpuno nisam, ali i nisam, mislim, može bolje, jel? Pa smatram, mislim, evo i sam donošenje prijedlog tih plana malih komunalnih akcija, znači mi imamo u vijeću gradske četvrti, znači 5 ljudi, to je radna grupa, znači tih 5 ljudi iz radne grupe odlučuju, znači po cijelom tom što mi donesemo taj zaključak za plan malih komunalnih akcija, znači što će nama ući u prioritet. Smatram da bi se to moglo izmijeniti, već je bilo prijedloga, mislim da je predsjednik mjesnog odbora Sloboština, baš kad smo imali koordinaciju, predložio da radna grupa se sastoji od 1 člana iz svakog mjesnog odbora. Znači, kad bi se vidjelo, ne znam, da Zapruđe dobiva, ne znam, 1 milijun kuna, onda znači bi znali s čim raspolažemo i što nam je prioritet. Znači, na taj način smatram da evo, može bolje. Ulaze nekakve akcije koje nisu prioritet
Isto tako, evo moram reći da smo prošle godine po prvi put imali advent u Zapruđu. Znači bilo je klizalište 40 dana, potpuno besplatno, znači mislim besplatno, sve su to građani platili kroz porez i prirez, ali potrudit ćemo se i ove godine da isto to ponovimo i evo, trudimo se, prikupljamo informacije, prikupljamo od građana, znači što bi bilo dobro jednostavno da ljude izvučemo van iz svojih domova. Da, ovo što si rekla, meni je nezamislivo da neko drugi odluči o nekakvim prioritetima građana Zapružja. Bilo kojeg naselja, znači da, ne znam, ja iz Remetinca odlučujem šta je nešto prioritet u Čehima, Hrvatskom, Leskovcu ili ne znam što. Mislim, to je suludo, i mislim da bi to trebalo naći drugo rješenje za to, ne znam. Pa da, evo ja velim i taj, mislim, predsjednik mjesnog odbora Sloboština je izuzetno dobar prijedlog. Čak sam ga i ja predlagala, međutim nisam na koordinaciji, nego sam tako neslužbeno pričala da bi zaista na toj radnoj grupi trebalo biti po jedan čovjek, ne treba biti predsjednik mjesnog odbora, može biti i član pa kad se odluči koliko će koji mjesni odbor dobiti financijskih sredstava, znači da onda izvučemo znači od svih akcija koje smo stavili što su prioriteti. Evo, tu se ne slažem sa tim. Da, mislim, dobro, koliko ima saznanja kod drugih neki stavi prioriteti taj i taj, pa onda vijeće je ok, veli, to su rekli da je prioritet, pa ćemo i poslušati, ne. Jer, velim, ovo mi je baš bez veze da neko drugi odluče. Koliko imate, sad se to na neki način podijelilo, plan malih komunalnih aktivnosti i u dva dijela nešto ide, tako, nije to više ko što je bilo lani, nešto direktno dobijate iz grada kroz papire za Zrinjevac, Zagrebačke ceste. Da, ma to su vam cifre da sad ide i košnja i sve, znači sve je podijeljeno ide iz tih sredstava. Što prije nije bilo. Ali tebe ko predsjednicu niko ne obavještava kad, koliko, zašto, zbog čega? Ne, znači ima primjer košnja, ne znam, $500,000 kuna, znači mi nemamo informaciju koliko puta su oni dužni pokositi ili isprazniti koševe po naselju. Da. Pa da, u biti to je taj problem, suština problema, što ti kao predsjednica mjesnog odbora nemaš alata da bi ti odradila posao do kraja, nego neko drugi radi za tebe. Mislim da bi to za sljedeće izbore trebalo još više decentralizirati i dovesti u svrhu vas kao vijećnika da odrađujete posao za svoje naselje. Ali na kraju, rekli smo na početku naselje i to, pa da se dotaknemo samo društvenog doma knjižnice Vjekoslav Majer, koja je jako poznata po tribinama, po književnim večerima i to. Da mi kroz taj dio priče veliš praktično radu udruga civilnog društva i to po čemu se i vi razlikujete po naselju. Pa evo, istaknula bi izuzetno vrijednu ekipu, znači imamo Maticu hrvatskih umirovljenika i podružnicu hrvatskih umirovljenika Zapruđe, gospođa Višnja Gojković. Izuzetno su aktivni, znači pomažu pri održavanju mjesne, stalno imaju radionice, vježbanje, puno imaju korisnika i evo stvarno sam izuzetno sretna zbog toga. Sad imamo za 1. maj podjelu besplatnog graha i znači stojim im na raspolaganju bit će neka glazbica i tako je to. Znači knjižnica, da, dosta ima sadržaja u knjižnici, međutim je veliki problem prostora. Znači prostor je neadekvatan, mali i velim, evo zalagali smo se, znači svi vijećnici mjesnog odbora, to je veliki projekt i skup, znači da bi se ta knjižnica proširila na dodatnu, imamo zelenu površinu ili eventualno... Recimo za one koji ne znam, knjižnica se sad nalazi
u sklopu mjesne zajednice. Tako je, dobro. da, i oni su u prostoru mjesne zajednice. I mi smo predlagali znači, da grad znači, ili proširi je na tu zelenu površinu pokraj, ili da eventualno gore na kakvi tržni centar da na kad se napravi, jer Utrene nemaju knjižnicu Središće, znači mali je prostor i neadekvatan. Dobro, u knjižnici ima puno zbivanja, u knjižnici je dosta aktivno i dosta prometno, ne bi niko rekao da ima još oni koji čitaju knjige. Ja nisam od tih, ali eto. Dobro, reci mi, to će ući ili je ušlo u nekakav projekt, u nekakve planove ili... A to je kapitalna investicija, isto nemam povratno ovoga što je sa tim. Da, kao kapitalna investicija to bi trebalo onda od grada doći, grad bi trebao onda preuzeti sve te nekakve Da, imali smo prijedloge znači, za kapitalne investicije, mi smo predložili pothodnik i knjižnicu Vjekoslav Majer, međutim, evo, rekla sam na početku, pothodnik je u nekakvoj realizaciji, kada će to biti ne znam, nadam se da će biti, bar za mandata ovog mjesnog odbora, a za knjižnicu, znači, nemam ništa povratno. I evo, dobro ste me podsjetili, pitat ću na sljedećoj koordinaciji. Dobro, reci mi još, osim udruge umirovljenika, postoje kakve udruge? Tako je, imamo udruge... Dom se koristi non stop, ako znam društveni dom. Stalno, tako je. Znači, sve tribine, što se tiče grada Zagreba, sve se odvija znači, u mjesnoj zajednici Zapruđe. Vijeće gradske četvrti kad ima nekakve tribine isto je znači, u mjesnoj zajednici Zapruđe. Imamo udruge, znači imamo Hvidru Novi Zagreb Istok Zapad i imamo znači, kazalište Ivana Brlić-Mažuranić i imamo znači, 3 udruge, to je aerobik, fitness i tako je to. Dobro. Ništa. Gospođo Aleksandra, hvala vam što ste bili moj gost. Evo, emisija je brzo prošla, naselje je uređeno staro, pa nema nekakvih velikih problema i perturbacija za razliku od drugih emisija, od drugih gostiju koji dođu bremeniti problemima. Hvala vam što ste došli, pa se vidimo. Ne? Da, može. Dragi gledatelji, evo, bila je ovo još jedna emisija Istina. Vidimo se kroz 14 dana.